veliki mali i oni najmanji. Lijepo vas je ponovno vidjeti u ovako velikom broju i nadam se da ste spremni za naše ovotjedne zanimljive talente, urnebesno simpatične malce sveznalce i beskrajno talentirane zvjezdice. A tko su oni? Saznaćemo odmah nakon crteža tjedna. Njega nam je poslala naša vjerna gledateljica Nika Tikić iz Našica. Pa uživamo zajedno u njenom crtežu. Nakon šarenog crteža, vrijeme je za našu prvu ovotjednu priču. Učenici drugih razreda osnovnih škola iz Vukovara imali su priliku uživo upoznati i svog gradonačelnika. I to ni manje ni više, već u gradskoj upravi. Vidjeli su na licu mjesta što to znači obavljati posao prvog čovjeka grada i usput ga priupitati sva moguća zanimljiva pitanja. Sigurno se pitate, a što su ga ovi pametni osnovnoškolci pitali? E pa, dragi moji, saznajte pitanja, ali i odgovore u našoj prvoj rubrici, rubrici Talenti. Svidjelo mi se što sam naučio sve o našem gradu Vukovaru. Luka je naučio sve o Vukovaru, ali i o tome kako funkcionira gradska uprava, tko je gradonačelnik, što on radi, tko su mu zamjenici i koje sve poslove obavljaju. A jedno od važnih pitanja je i kako se postaje gradonačelnik. On mi je odgovorio da prvo idemo na izbore i onda tamo ljudi u gradu glasaju i tako postane gradonačelnik. I Jura bi htio postati gradonačelnik, za to ima i dobar razlog. Ne sagradim u Borovu naselju jedan skate park. Iako mališani vole svoj grad, grad na Dunavu, ipak bi voljeli nešto i promijeniti. Ljudi prestanu bacati smeće po našem okolišu. Gradonačelnik ovoga puta nije mogao dočekati djecu u gradskoj upravi, no to je učinio njegov zamjenik. Nije bilo lako odgovarati na dječja pitanja, a jedno od njih je glasilo: da li bi se mogla napraviti još neka igraonica? Zato ja mislim da nema još ni jednu i još ni jednu nisam vidjela. Kroz uistinu razigrane učenike shvatili smo da su naša djeca u gradu Vukovaru, barem u ovoj školi, ja vjerujem i svim ostalim, uistinu ekstremno ekološki osvješćena i konstantno su nam govorili da grad Vukovar treba više čistiti. Uistinu grad Vukovar ulaže najveće napore kako bi naš grad bio čist i uredan. Učenici 2A i 2B razreda osnovne škole Siniše Glavaševića kroz posjet uredima gradonačelnika i njegovih zamjenika te gradskoj vijećnici upoznali su se s osobama koje mogu utjecati na kvalitetu njihovog života. Cilj je da učenici zornim pristupom uvide kako funkcionira organizirano zajednice u okruženju, te tko je zaslužan da ta zajednica funkcionira skladno i uspješno. I želimo potaknuti učenike da sami rade na očuvanju svih gradskih i javnih površina grada Vukovara. Osim što su se uvjerili u to kako funkcionira gradska uprava, učenici su posjetili i banku te poštu, kako bi osvijestili potrebe za štednjom, ali kako bi naučili sami pisati razglednice. A što bi još trebalo napraviti u Vukovaru, a da je namijenjeno djeci? Na to pitanje Luka s početka naše priče ima odgovor, koji može biti poruka za sve. Meni ne treba ništa, nego samo da svi budu zdravi i čitavi. Stanuje u garaži, a tatin je prijatelj najdraži. Pomoći ću vam. Ima 4 kotača i može se popravljati kod mehaničara, a ne kod kovača.
ide brum brum i volan ima i napravljene od potpunosti od lima. O autima još koje čemu pričali smo s vrtićarcima malim. Na sva pitanja oni su vam odgovore znali. Pozdrav mali moji! Bok! Bravo! Super ste mi veseli, ti si već u božićnom izdanju vidim. Ti si u ninja kornjačama, ti si u Garfieldu, u mašnicama, u crvenom, bravo. Taman, kakve sam vas i poželjela. Idemo prije nego što krenemo sa našim razgovorom, idemo se predstaviti da se malo bolje upoznamo. Ja se zovem Daisy, a ti se zoveš? Mateo. Natalia. David. Marin. Jeste. Bravo! Jel vi to imate 12 godina sad? Ne, ja imam 6. Ja imam isto. Ja 5. 5, 5, 6, 6. Ja 5. 5. Znači, 2 sa 6. 2 sa 6. Jel to znači da ćete vi obrat sljedeće godine u školu? Sa 7. Sa 7. Jel može se nekako i drugačije na prstima pokazati 7? Da. Ne. Samo tako? Tako. Može i ovako? Aha, može i ovako. Može i tako? Može i ovako. Bravo. Idemo ovako. Da, sutra dobite, Sveti Nikola vam dođe na prozor i ne ostavi vam ništa. Ali vam ostavi jedno pisamce u kojem piše možete izabrati bilo koju super moć na svijetu, što biste odabrali? Super moć neku, da ste najbrži, da se najbrže penjete, što bi izabrala? Da najbrže da trčim. Da najbrže trčiš. Ti? Ja bih htio da mogu jako brzo isto trčati. Ja jako da brzo da mogu da se penjem. Da se penješ. A ja da budu mogu skakat. Ja bih više skakao. Ne bi niko odlučio, ne znam, da može vatru šikljati iz ruke. Da ima paučinu ko Spider-Man. Ha? Ja tu paučinu. Da može ja led bacat. A ja vatru. Zašto? Ja vatru. Zašto imaš vatru? Ja led. Ti bi led, šta bi onda, šta bi zalađivo? Neke zločince. Ko su ti zločinci? Stavno pričamo... Lopovi. Lopovi. Tko su još zločesti ljudi? Krampus. Tko? Krampus. I... Kako se zove? Tko još bude zločest? Jel budu zločesti... Dinosauri. Dinosauri. Jel budu zločesti neki koji... pljačkaju i ubijaju? Da, da. Koji se tuku? Da, da. A ko su onda dobri? Dobri su oni koji samo hodaju i voze auta. Dobra. Ko su još dobri? Koji lijepo... Sveti Nikola. Koji lijepo voze auto i ne udaraju se. Hoćete vi jednog dana voziti auto? Da ćemo. Dok budemo veliki. Koji bi auto htjela voziti? Plavi. Plavi. Kakav bi ti htio voziti auto? Žuti. Crveni. Plavi. Zeleni. Zeleni. A jesu to neki mali auti, veliki auti, veliki. Kabrio, veliki. Autobusi? Veliki. Veliki? Koliko će tvoj auto biti veliki? Veliki. Samo toliko? Da. Hoćeš ti stati unutra? Neće. A hoće ti muž stati unutra? Neće. Neće? Ovo će biti. Hoćeš imati muža jednog dana? Neće. Nećeš? Bićeš sama? Zašto ne bi htjela imati muža? Bićeš sama i bićeš sama sebi dovoljna. Da. Bravo. Ja bih htio imati veliki auto. Ja bih htio imati bagera. Znači ti bi se jednog dana želiti? Ne. Ni ti? Da bi je veliki. Sve neki mali auto, pa vi ste skromna djeca. Ja sam veliki. Koliko ćeš narast kad budeš veliki? Ko moj brat i onda ću otići u školu. Koliko ti je brat velik? Moj. Jel bih htjela narast 3 metra? Ja da. Ti da. Šta ćeš jednog dana raditi? Što bih htio biti? Pa
popravljati kuće i tako. Popravljati kuće, što bi ti htio biti? Popravljač auta. Popravljač auta, što bi ti htjela biti? Da vozi avion. Htjela bi voziti avion? Bravo! I gdje bi putovala s avionom? Vozi ljude. Gdje bi vozao, u Ameriku? Koliko bi trajao taj let? Puno. Koliko? Tri sata. Tri sata. Mm-hmm. Jel bi te bilo strah? Ne bi te bilo strah voziti? Bravo. Što bi ti htio? Vozio bi autobus. Koliko ljudi stane u tvoj autobus? 22. Dobro. Jel bi bila neka posebna pravila u tvom autobusu? Ne? Jel bi se moglo piti i pušiti u tvom autobusu? Ne. Znači, ipak bi postojala nekakva pravila. Što se još ne bi smjelo u tvom autobusu? I trčat. I trčat? I ne nabijati nešto. Što bi ti htjela biti kada zrasteš? Vatrogasac. Vatrogasac? Da. Gasila bi požare? Da. I spašavala mačke s drveta? Da. I ne bi te bilo strah te vatre? Ne. Ne? Ne. Što najviše volite raditi kad ste? Igrat, crtat. Ja najviše volim crtat. Crtat? Što najviše voliš crtat? Pa tako božićne stvari. Božićne stvari. Znate vi neku božićnu pjesmu? Ja znam. Koju znate? Vanci, vanci, žani, žanac, a to vidi jedni kranji prati, ja. Bravo! Ko vam je najdraža životinja? Meni pas. Pas? I meni pas. Pas? Žirafa. Žirafa? Mačka. Mačka. Zašto žirafa? Zato što su dobre i zato što jede meso. Žirafa jede meso. Šta još žirafa jede? Samo meso. Ponekad nešto drugo jede, ali ne znam kako se zove. Jeste vi već ogladnili, sad kad pričamo malo ovako o hrani? Da. Ćemo nešto malo prizalogati tamo u kuhinju, kuca teti tamo u kuhinju da nam nešto fino. Ajmo probati pa ćemo vidjeti šta ima. Za kraj vas još čeka naša rubrika Zvijezdice. A koga smo ugostili ovaj tjedan, najbolje da otkrijete sami. Flauta je glazbeni instrument koji spada u obitelj drvenih puhačkih instrumenata i ujedno je i najpokretniji instrument u toj skupini. Postojala je još u prapovijesti te spada u najstarije instrumente zbog jednostavnog principa stvaranja zvuka. Svira se s 9 prstiju i simbol je magije u mnogim narodima svijeta. Ali sve to zna i naša ovotjedna zvijezdica Petra, koja se u ovaj mali puhački instrument zaljubila na prvi zvuk. Prvi put sam vidjela flautu kad sam išla na audiciju u glazbenu, ali prvo sam htjela svirati klavir i onda flautu, ali nije bilo mjesta. I onda sam čula njezin zvuk i onda sam se zaljubila u njezin zvuk. Zvuk koji je šištav i blago vibrira, a pritom stvara nevjerojatne melodije, ima zavidno mjesto u orkestrima. Boja tona u donjem registru je tamna, u srednjem mekana, a u visokom svjetla i reska. Ima zvuk ptica i baš onak lijepi zvuk. Što radite ovdje u glazbenoj školi? Kako se sastoji jedan sat vaš? Što radite? Pa imamo solfeđo i flautu i prvo na solfeđu učimo ritmove i tako teoriju, a na flauti sviramo ljestvice, etide i skladbe. Je li težak solfeđo? Je, težak je.
Solfeđo je, vjerujemo, kompliciran i težak, naročito na početku obrazovanja, ali zato sama flauta nije. Naime, dugačka je oko 67 cm i teži samo 440 grama, što znači da je lakša i od pola kilograma. Zanimljivo je i to da su se najstarije flaute gradile od kosti, bambusa, metala i gline, dok se danas izrađuju od metala, srebra, zlata, platine, stakla i sintetskih materijala. A iako je flauta još od pamtivijeka bila dobrodošla u svako društvo, naročito ono visoko jer je ta vještina smatrana znakom osjetljivog ukusa i dobroga tona, u Vinkovcima je prije 15 godina bila u sjeni drugih instrumenata. Ali na sreću, uz vrijedan trud i rad Petre, profesorice naše ovotjedne zvjezdice, to se u ovom vremenskom rasponu u potpunosti promijenilo. Kad sam došla u Vinkovce, tada flauta nije bila popularan instrument. Bio je naime tamburel, ovdje je to ipak tradicijski jedan instrument. Tako da sam ja polako s godinama rada stekla jednu svoju veliku klasu. Ja imam danas 17 učenika, to je zaista puna satnica i preko. Tako da bih rekla da sam uspjela popularizirati flautu kao instrument u ovom gradu. Naime, puno i sviram, pa možda su i dosta djeca vidjela ovako po gradu kad ja i zasviram nešto. A što reći, flauta je instrument koji može se svirati u klasičnoj glazbi i u zabavnoj glazbi i evo, na taj način ja nekako privučem djecu. Ponekad djeca ni ne čuju što je flauta, pa tek kad dođu u glazbenu školu, kao što je recimo rekla Laura, kad je ušla u učionicu, kad sam ja zapravo nju upoznala sa instrumentom, onda su oni vidjeli kako izgleda njezina kutijica, kako se sprema, kako se čisti, kako ona zaista zvuči uživo, evo tako. Ima dosta učenika, evo, koji su zainteresirani za flautu. I dobro da je tako, što znači da su mališani naše županije prepoznali mali puhački instrument kojeg obožava cijeli svijet. No da bi se naučili svirati odlično kao naša zvjezdica Petra, potrebno je uz dakako glazbenu školu vježbati po nekoliko sati i van nje, kao i... Treba dosta strpljenja i isto tako dosta vježbe i treba se organizirati dosta dobro. Je li bitan nekakav stav na sceni? Pa da, na primjer da se uživiš i da ne onako da se skameniš i onako. Bilo kako bilo, da ne bi ostalo na tome kako se Petrin život samo svodi na red, rad i disciplinu, ova mlada i ambiciozna dama uz osnovnu i glazbenu školu nađe vremena i za male stvari koje život znače. U slobodno vrijeme se družim s prijateljima ili gledam filmove i provodim vrijeme s obitelji. Gdje se vidiš za 15 godina? Pa vidim se, za 15 godina se vidim u orkestru, ali isto tako htjela bi biti logoped. Znači, i uz to bi kao flautu još kao svirala. Zahvaljujući flauti, rođena su besmrtna i vrlo poznata djela glazbene umjetnosti, koja još uvijek nadahnjuju, jer ovo nije samo metalna ili drvena cijev s pregradama. To je čudo. A jedno pravo glazbeno čudo, dakako našu Petru, poslušat ćemo i svi mi. Uživajte! Thank you.
Nakon priče o glazbi, prisjetimo se još jednom crteža tjedna. Dragi moji, s crtežem tjedna završit ćemo ovo tjednu šarenu epizodu emisije Tko zna zna. Ali družimo se u isto vrijeme, na istom mjestu za 7 dana. A do tad mi ostanite dobri, zaigrani, veseli, kao i do sada. I ne zaboravite mi crtati i pisati na adresu Trg doktora Franje Tuđmana 2, 32100 Vinkovci za emisiju Tko zna zna. Ili na našu mail adresu tkoznazna@vktv.gmail.com kada ću vaše crteže pokazati i u sljedećoj emisiji. A do tada, pusti svima i bok!